mi smo pederi, mi smo bi, mi smo trans, mi smo kvir, mi smo 100 drugih stvari uz to i mi nismo zadovoljni stanjem u ovoj državi. Ovdje smo zajedno jer ovo nije samo povorka ponosa. Ovo je najveći politički prosvjed u Hrvatskoj. Došli smo ovdje odlučno i glasno poručiti da nikada nismo bili jači i da nas ne mogu uplašiti, ušutkati niti razjediniti. Od svojih ideala ne odustajemo. Dok postoje oni koji neumorno zazivaju ratove, postojat ćemo i mi da se borimo za društvo mira, suživota i solidarnosti. Dok vladaju pohlepa za moći i profitom, stajat ćemo snažno u obrani svojih javnih dobara, okoliša i blagostanja. Dok mole ispred bolnica i pokušavaju nam oduzeti naše slobode, bit ćemo tu da očuvamo pravo na izbor i autonomiju. Dok truju javnost govorom mržnje protiv svega što je drugačije, naši glasovi orit će se u obranu otvorenog društva i demokracije. Ne smijemo se prepustiti osjećaju apatije i cinizma, pasivnost i skretanje pogleda, luksusu koji si više ne možemo priuštiti, jer sve nas tlače iste strukture moći. Moramo ih zaustaviti u daljnjem političkom, ekonomskom i moralnom razaranju našega društva. Naša ljudska prava moraju biti neotuđiva. Na njima više nitko neće raditi kompromise radi vlastitih sebičnih interesa. Danas skidamo ružičaste naočale i krećemo u borbu. Izlazimo van i marširamo ulicama. Danas se ne autamo samo kao LGBTIQ. Danas se autamo kao građanke i građani koji neće mirno stajati i šutke gledati kako se kotač povijesti okreće unazad. Autamo se kao feministkinje, autamo se kao antifašisti, autamo se kao protivnici klerikalne desnice, autamo se kao borkinje za radnička prava. Osnaživanjem široke fronte unutar koje djelujemo, želimo buditi nadu u to da su promjene ipak moguće. Ali ako želimo pravu borbu, a ne onu s vjetrenjačama, morat ćemo se više povezati. Morat ćemo biti glasnije, hrabrije i vidljivije. Otpor radikalizaciji i mržnji mora biti zajednički glas široke i ujedinjene progresivne fronte. Odavno smo sišli s margina i na njih se ne vraćamo. Pokažimo im koliko nas ima, jer mi smo snaga ovog društva. Pokrenimo se i djelujmo za solidarnost i demokraciju. Za sestrinstvo i jedinstvo. Za lezbijstvo i kvirstvo. Za antifašizam. Bez kompromisa. Vam još jednom što ste se okupili ovdje u velikom broju. Da se predstavimo, ovo je Antonio. Ovo je Jana. I mi smo vaše ljubke maršalke. Hvala, hvala. I sada ćemo vam ukratko reći zašto smo se okupili ovdje danas i zašto je bitno doći na Pride. Ovogodišnja povorka ponosa glasno progovara protiv fašizma, patrijarhata, klerikalne desnice, protiv uskraćivanja reproduktivnih prava, protiv kapitalističkog iskorištavanja radnica i radnika. Danas nas je ovdje okupljeno nekoliko tisuća, zato jer smo svjesni da je ovo najveći politički prosvjed u Hrvatskoj. Prosvjedujemo ovdje danas protiv ugrožavanja naših prava na ljubav i zajednički život. Ujedinjeni smo protiv toga da se naša obitelj ne smatra pravom obitelji i da se naša ljubav ne vrednuje kao svaka druga ljubav. Pokušava nam se osporiti pravo odlučivanja o vlastitom tijelu molitvama i maltretiranjem pred bolnicama i lažnim prizivama savjesti. Nećemo se dati zastrašiti prijetnjama o ukidanju zakona o životnom partnerstvu i nećemo se dati zastrašiti uplitanjem katoličke crkve u naša tijela i pravo naše djece na kvalitetan zdravstveni i seksualni odgoj u školama. Ujedinjeni smo protiv netolerancije, nasilja i mržnje. Želimo se ujediniti i solidarizirati sa svima koji dijele naše antifašističke, feminističke i aktivističke vrijednosti. So uninspired,
So sick and tired of all the hatred you harbor. So you say it's not okay to be gay. Well, I think you're just some racist who can't tie my laces. Your point of view is medieval.